Dobar dan, dragi učenici šestoga razreda. Ja sam Matilda Marković, učiteljica hrvatskog jezika i danas ću s vama održati još jedan sat hrvatskog jezika. Nalazimo se u temi tradicija i običaji, a danas ćemo upoznati jedan novi glagolski oblik imperativ. Koja su, djeco, vaša današnja očekivanja? Odnosno, što ćete vi to danas točno raditi? Pročitat ćete neknjiževni tekst uputu za izradu voćne lutke. Zatim ćete na polaznom tekstu uočiti glagolski oblik za izricanje molbe, savjeta, zapovjedi i poticaja. Izdvajat ćete važne podatke iz teksta, sažimat ćete podatke o slušanom tekstu i pokazati razumijevanje, te na kraju oblikovati vlastiti tekst koristeći se novim glagolskim oblikom koji ćete naučiti imperativom. Za praćenje ove video lekcije, djeco, pripremite svoju bilježnicu, olovku te pribor za izradu voćne lutke. Znate da ovu video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku kako biste nešto ponovno pročitali ili pogledali. Djeco, razmislite što su upute i gdje ih svakodnevno susrećemo. Pretpostavljam da će se netko od vas sjetiti da smo okruženi danas u ovo vrijeme pandemijsko uputama za pranje ruku. Zatim, nažalost, i uputama za ponašanje u slučaju potresa. Upute za društvene igre. Kad kupite neku društvenu igru, unutra se nalaze upute. Postoje i upute za pravilnu uporabu lijekova. A pretpostavljam da će se netko sjetiti i uputa za kuhanje. Razmislite, djeco, i zapišite u svoje bilježnice. Što je zajedničko svim uputama, bez obzira na što se odnose? Pretpostavljam da ćete se dosjetiti da one upućuju, savjetuju, opominju, potiču, upozoravaju, ali isto tako zabranjuju i možda ponekad naređuju. Što ste uočili da je svim uputama nešto zajedničko, sada ćete poslušati, odnosno pročitati jednu zanimljivu uputu i izraditi ukusnu voćnu lutku sljedeći upute. Korak po korak do voćne lutke. Ovdje, djeco, zaustavite video lekciju i pripremite sljedeće: jabuku i naranču, škare, papir, ljepilo, flomaster i drveni štapić. To su predmeti koji će vam biti potrebni za izradu lutke. Narančinu koru ogulite tako da vam ostane cijela jedna polovica. Izrežite joj rubove, poput ove na fotografiji. Od papira izrežite oči, zalijepite ih na jabuku i nacrtajte flomasterom trepavice i zube. Narančinu koru stavite na jabuku kao kapicu ili kosu lutkinu. Jabuku nataknite na štapić i vaša lutka je spremna za igru. Pospremite svoje radno mjesto. Neka voćna igra započne. Hajde, pojedite naranču. Zdrava je. Ne zaboravite uključiti svoju maštu. Razmislite, djeco, o pročitanom tekstu, odnosno uputi i obrazložite odgovore. Kakav je zadatak postavljen u ovom polaznom tekstu? Je li uputa za izradu voćne lutke bila dovoljno jasna? Zašto je ova uputa pomalo neobična? Pretpostavljam, djeco, da ste odgovorili da je ova uputa za izradu lutke pomalo neobična, jer nas upućuje kako napraviti voćnu lutku. Prisjetite se oblika za izricanje glagolskih vremena. Glagolska vremena ponovit ćemo pomoću glagola čitati kojeg ćemo upotrijebiti u različitim vremenima. Upoznali ste glagolska vremena kojima izričemo prošlost, sadašnjost i budućnost. Prisjetite se. Prošlost izričemo perfektom. Perfekt tvorimo od
glagolskog pridjeva radnog i prezenta pomoćnog glagola biti. Glagol čitati u perfektu glasi čitao ili čitala sam. Aorist je prošlo svršeno glagolsko vrijeme i tvorimo ga samo od glagola svršenog vida. Obzirom da je glagol čitati glagol nesvršeni, nesvršenog vida, upotrijebit ćemo njegov vidski parnjak glagol pročitati te tvoriti aorist od glagola pročitati koji glasi pročitah. Imperfekt je prošlo nesvršeno glagolsko vrijeme, tvori se od nesvršenih glagola i imperfekt glagola čitati glasi čitah. I pluskvamperfektom izričemo također prošlost. Tvorimo ga na dva načina, od imperfekta ili perfekta pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Pa pluskvamperfekt glagola čitati glasi bijah čitao ili čitala ili bio sam ili bila sam čitao ili čitala. Sadašnjost izričemo prezentom. Glagol čitati u prezentu glasi čitam, a budućnost izričemo futurom prvim i futurom drugim. Futur prvi glagola čitati glasi čitat ću, tvorimo ga od prezenta pomoćnog glagola htjeti i infinitiva, a futur drugi od svršenog prezenta pomoćnog glagola biti i glagolskog pridjeva radnog. Futur drugi glagola čitati glasi budem čitao ili budem čitala. I evo djeco, ponovili ste glagolske oblike za izricanje prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Promotrite rečenice i uočite kojoj vrsti pripadaju istaknute riječi u sljedećim rečenicama. Narančinu koru ogulite tako da vam ostane cijela jedna polovica. Izrežite joj rubove. Pospremite svoje radno mjesto. Koje vrsti riječi pripadaju istaknute riječi? Ogulite, izrežite, pospremite. Pretpostavljam da ste prepoznali da su to glagoli. Odredite istaknutim glagolima lice i broj. Pretpostavljam da ste odredili da su glagoli u drugom licu množine. A sada razmislite, možemo li istaknutim glagolima odrediti vrijeme? Ne možemo im odrediti vrijeme, njima se potiče sugovornika ili sugovornike da što učine. Pokazuju neki odnos između govornika i sugovornika, a ne vrijeme vršenja radnje. I istaknuti oblik glagola nazivamo glagolski način. Povežite istaknute glagole s odgovarajućim značenjima u desnom stupcu. Poslušajte, djeco, rečenice. Pokušaj, bit ćeš zadovoljan. Druga rečenica. Ne ostavljaj za sutra što možeš učiniti danas. Jabuku nataknite na štapić kao lutku za lutkarsku igru. Brzo odmotajte vatrogasno crijevo. Ne hodaj kolnikom. Pomozi mi sa zadacima iz matematike. Istaknute glagole, djeco, povežite s odgovarajućim značenjima. Razmislite. Znače li oni savjet, poticaj, zapovjed, uputu, molbu ili zabranu? Pokušaj, bit ćeš zadovoljan, pretpostavljam da ste prepoznali da je to poticaj. Ne ostavljaj za sutra što možeš učiniti danas, savjet. Jabuku nataknite kao na štapić kao lutku za lutkarsku igru. Pretpostavljam da ste povezali, odnosno odredili da je to uputa. Brzo odmotajte vatrogasno crijevo. Pretpostavljam da ste prepoznali zapovjed. Ne hodaj kolnikom. I ovdje sam sigurna da ste prepoznali da se radi o zabrani. Pomozi mi sa zadacima iz matematike, istaknuti glagol, izriče molbu.
Zaključimo i zapišite u bilježnice. Glagolski način kojim se potiče sugovornika da nešto učini i izriče se zapovjed, savjet, uputa, molba, poticaj i zabrana zovemo imperativ ili zapovjedni način. Promotrite i zaključite kako se tvori imperativ. Zapišite u svoje bilježnice. Promotrite rečenicu. Nacrtaj flomasterom trepavice. Kako se tvori ovaj glagolski oblik? Sigurno ste uočili da se tvori dodavanjem nastavaka na osnovu. Nacrtaj. Takav glagolski oblik zovemo jednostavni glagolski oblik jer se tvori dodavanjem različitih nastavaka na osnovu. Pogledajte promjenu glagola nacrtati u imperativu po glagolskim licima. Oblika za prvo lice u imperativu nema jer ne možemo sami sebi naređivati. Drugo lice glasi nacrtaj. Treće lice neka nacrta. U množini. Prvo lice nacrtajmo, drugo lice nacrtajte i treće lice neka nacrtaju. Promotrite djeco promjenu glagola po glagolskim licima u imperativu i zapišite u svoje bilježnice. Što uočavate u sprezanju ili konjugaciji, odnosno promjeni glagola po glagolskim licima, i u prethodnom glagolu, a i u ovom glagolu? Pogledajte. Prva osoba, imperativ nema oblik za prvu osobu, odnosno prvo lice. Drugo lice, ti pripremi. Treće lice, on, ona, ono, neka pripremi. U množini, pripremimo. Pripremite, neka pripreme. Što ste uočili? Pretpostavljam da ste uočili da imperativ nema oblik za prvo lice jednine. Zašto? Zato jer ne možemo sami sebi zapovijedati. Obratite pozornost na oblik u trećem licu jednine i množine. Nije moguće uputiti zapovjed nekome tko ne sudjeluje u razgovoru. Odnosi se na treće lice. Imperativ za treće lice jednine i množine tvori se pomoću čestice neka i prezenta glagola u trećem licu jednine i množine. Neka pripremi ili treće lice množine neka pripreme. Djeca, ovdje na trenutak zaustavite svoju video lekciju i zapišite u bilježnice. Imperativ se tvori dodavanjem nastavaka na glagolsku osnovu. Nastavci se dodaju drugom licu jednine te prvom i drugom licu množine. Imperativ za treće lice jednine i množine tvori se pomoću čestice neka i prezenta glagola. Promotrite primjer imperativa glagola paziti. Imperativ nema oblik za prvo lice jednine. Prisjetimo se, ne možemo sami sebi narediti. Drugo lice pazi. Treće lice jednine neka pazi. U množini. Prvo lice pazimo. Drugo lice pazite. I treće lice neka paze. Koje nastavke uočavate? Postoji nekoliko tipova nastavaka za tvorbu imperativa koji se dodaju na glagolsku osnovu. Kao što sam napomenula, imperativ ima oblik za, odnosno nastavci se dodaju drugom licu jednine te prvom i drugom licu množine. Pa su tako i četiri tipa nastavaka za imperativ. To su ništični nastavak, mo, te, zatim i, imo, ite, j, imo, jte i ji, jimo, jite.
Promotrite i odgovorite kako pravilno pišemo niječni oblik imperativa. Promotrite rečenicu: ne zaboravite uključiti svoju maštu. Ili: ne bacaj voće, pojedi ga. Pretpostavljam da ste uočili da niječni oblik imperativa tvorimo dodavajući česticu ne. Niječni oblik imperativa pišemo pomoću niječne čestice ne. Niječni oblik imperativa piše se rastavljeno, ali se izgovara kao jedna riječ. Ne zaboravite, ne bacaj. Kao jedna riječ piše se niječni imperativ oblik nemoj, nemojmo, nemojte. Nakon što ste uočili da se imperativ može tvoriti različitim tipovima nastavaka, promotrite istaknute glagole u sljedećim rečenicama i zapišite ih u bilježnice. Budi pažljiv u radu sa škarama. Druga rečenica: nakon jedne, htjedni još. Istaknuti glagoli su budi i htjedni i pretpostavljam da ste uočili da su to pomoćni glagoli. I pomoćni glagoli imaju imperativ, odnosno možemo ih konjugirati u imperativu. U prvoj rečenici budi oblik je pomoćnog glagola biti. Pogledajte kako glasi konjugacija pomoćnog glagola biti u imperativu. Oblika za prvo lice nema, drugo lice ti budi. Treće lice neka bude. U množini budimo, budite, neka budu. U drugoj rečenici istaknuti glagol htjedni je imperativ pomoćnog glagola htjeti. Promotrite konjugaciju tog glagola. Rekli smo da oblika za prvo lice nema. Drugo glasi htjedni, treće lice neka htjedne. U množini htjednimo, htjednite i neka htjednu. Dopunite rečenice glagolima reći i leći u drugom licu jednine imperativa. Promotrite i zaključite do kakve je promjene došlo. Dopunite rečenice glagolima u zagradama u drugom licu jednine imperativa. Pretpostavljam da ste dopunili na sljedeći način. Reci mi kako si izradio lutku. I drugi primjer: lezi i odmori se malo. Kakve ste promjene na ovim riječima uočili? Osnova glagola reći glasi rek dodavanjem nastavka i, glas k ispred i prelazi u glas c. Osnova glagola leći, leg, dodavanjem nastavka i, glas g ispred glasa i prelazi u glas z. Što se dogodilo s glasovima k i g? Dogodila se glasovna promjena. Glasovi k, g ispred nastavka i promijenili su se u c i z. Ta glasovna promjena zove se sibilarizacija. Pred vama je, djeco, još jedan zadatak. Dopunite rečenice imperativima glagola i zapišite u bilježnice. Ovdje zaustavite video lekciju kako biste prepisali rečenice i riješili ovaj zadatak. Usporedite odgovore. Budi svoj. Budimo spremni. Htjedni biti ono što možeš biti. Popravimo svoje pogreške. Što mora biti, neka bude. Samo hodaj kraj mene i budi mi prijatelj. Budimo podrška jedni drugima. Nadam se, djeco, da ste točno napisali ove tražene imperative. Došli smo i do samovrednovanja. Kvačicom označite tvrdnje koje se odnose na vas. Navodim i razlikujem glagolske oblike za izricanje prošlosti, sadašnjosti i budućnosti.
prepoznajem imperativ u rečenici kao glagolski način. Samostalno navodim primjere za imperativ. Razumijem značenja imperativa i mogu objasniti drugima. Uočavam nastavke u tvorbi imperativa te česticu neka za treće lice. Razumijem pravilo pisanja čestice ne uz imperativ i posljednja tvrdnja zadovoljan ili zadovoljna sam svojim radom. Slijede zadaci za samostalan rad. Odaberite jedan od dvaju ponuđenih zadataka. Prvi zadatak. Napišite 10 pravila lijepog i pristojnog ponašanja u razredu i školi. U pisanju upotrijebite 10 imperativa kojima ćete svoje prijatelje uputiti i savjetovati kako se lijepo i pristojno ponašati u školi. Drugi zadatak. Pomoću nekog digitalnog alata ili na papiru napravite plakat s receptom za svoje omiljeno jelo ili za neko poznato jelo iz vašeg kraja. Neka vam oko uputa pomognu vaši ukućani, bake ili mame. U pisanju recepta upotrijebite 10 imperativa te ih podcrtajte. Plakat možete obogatiti crtežima ili fotografijama. Plakat pošaljite svojim prijateljima. I eto, djeco, došli smo do kraja ove video lekcije. Do sljedećeg susreta, srdačno vas pozdravljam. Doviđenja.